Lijep pozdrav svima i dobrodošli u kolokvij. Ja sam Petra Radmalivaja, a naš gost je student druge godine primijenjenog računarstva Marko Tomašević. Marko, dobar ti dan i dobro nam došao. Dobar dan i hvala na pozivu. Evo, prije svega želim ti čestitati na osvojenom srebru na Unisport studentskom prvenstvu Hrvatske u džudu. Evo za početak, kad si se počeo baviti džudom i zašto baš džudo? Odakle je tvoja ljubav prema tom sportu? Hvala na čestitkama. Džudom sam se počeo baviti u 4. razredu osnovne škole. Jednostavno sam od malih nogu volio te borilačke sportove, volio sam se mnogo natjecat. I znao sam da u Dubrovniku ima džudo klub i odlučio sam probati. I svidjelo mi se i ostao sam do dana danas. Kako si saznao da u Dubrovniku ima judo klub? Pa, par prijatelja je već treniralo i jednostavno htio sam ja probati kao i on. Koliko je važna disciplina u judu i pomaže li te ona u svakodnevnom životu? Pa, judo kao sport sam uči disciplini, tako da mi je to isto jako pomoglo kombinirati obaveze i sport i treninge, tako da mnogo mi je to pomoglo. Koliko ti vremena dnevno ili tjedno provedeš trenirajući? Pa, obično treninge imamo 2 po dnevno, tako da sat i po do 2 sata sam sigurno na treningu, a sveukupno oko 3 tijekom jednog treninga u dvorani, tako 2 treninga oko 5-6 sati sigurno. Pa evo, opiši nam malo, kako izgleda jedan tvoj trening? Pa, na početku svi se okupimo, zagrijavanje, gimnastika, učenje tehnike, kretnja, kombinatorika, nakon toga bacanja, borbe i to je manje više to. Na kraju stezanje, svi se pozdravimo i to je to. Je li ima možda neka tehnika koja ti je najdraža? Moja najdraža tehnika, inače specijalka mi je Seoi Toshi. To je jedna ručna tehnika koja se izvodi s koljena, a postoji opcija i u stojećem stavu. Kako se ti pripremaš za natjecanja? Priprema moja za natjecanja je... Pa obično volim prije natjecanja provesti malo vrijeme sam. Nakon zagrijavanja pripremiti se mentalno. Jako mi je bitan fokus, koncentracija i dobra taktika. Koje ti je najveće postignuće do sad i koji je možda tvoj uspjeh tebi najdraži? Pa sad ne znam koji bi točno mogao izdvojiti, ali sigurno da su to zlato sa prvenstva Hrvatske za mlađe kadete i bronca na prvenstvu Hrvatske za juniore. To su mi možda čak i najdraža odličja. Koliko je zapravo u džudu bitan timski rad i kako ti surađuješ sa trenerima i suigračima? Pa jako je bitan jer džudo je da individualan sport, ali uvijek se vježba u paru. Sam time partner ti pomaže oko tehnike, govoriti je li ima gdje prostora za napredak. A i sam rad s trenerima je jako bitan, da ti se trener posveti ko individualnoj osobi, da svaki ima neki svoj poseban stil, da to sve usavršite. I moj odnos s trenerima je jako dobar, pričamo redovito, razgovaramo i pripremamo se za sljedeća natjecanja. A koliko ti je zapravo bitna podrška od obitelji i prijatelja u tvojoj sportskoj karijeri? Pa jako mi je bitna jer oni su ti koji me podupiru u pobjedi, u porazu, čestitaju mi, imaju razumijevanja za moje obaveze ili ako nemam vremena se možda družiti s njima neki dan, ali sve to oni shvate i jako mi je bitno da su tu. Kako si se odlučio upisati svoj studij? Pa još od osnovne i srednje škole zanimali su me i išli su mi predmeti kao što je matematika i fizika, a i volio sam rješavati razne mozgovitske zagonetke i kad sam otkrio programiranje računalstva, jednostavno znao sam da bi me to moglo
zanimati. I tako sam se odlučio upisati na ovaj fakultet i nisam poželio. Koliko ti je zahtjevan tvoj smjer? Pa zahtjevan jest, ali pošto ja više volim kolegije gdje nema mnogo učenja, nego je čisto razmišljanje, programiranje, ja sam se tu lako snašao. Je li ima možda nekakva praksa na vašem smjeru? Pa praksa i razni radovi obično kreću od treće godine, nadam su na drugoj godini i to sve kreće polako, ali imamo te laboratorijske vježbe gdje radimo razne zadatke, projekte, tako da to je manje više to. Što si do sad programirao? Imaš li nekakve svoje radove? Pa neke sad svoje osobne radove nemam. Malo sam eksperimentirao sa nekim raznim aplikacijama koje bi mogle možda pomoći u svijetu džuda, ali ništa nije to bilo ozbiljno. A do sad sam programirao samo ovo što se tiče za fakultet, razne ove radove i tako. Jel se vidiš u nekom smjeru, odnosno jel se želiš specijalizirati samo u jednom pravcu? Pa sad nisam točno siguran jer zanima mene i programiranje i administriranje i grafički dizajn, možda volio bi možda malo više iskoristiti svoju kreativnost, tako da još se pronalazim u tome svijetu i nadam se da ću naći nešto što mi najviše odgovara. Kad završiš preddiplomski studij, jel planiraš nastaviti dalje? Sigurno da planiram nastaviti dalje. Sad se još razmišljam, ali za sad mislim da ću na ovom sveučilištu završiti diplomski. Znači, ostaješ ovdje u gradu? Pa ja se nadam. Evo, tvoji kolege sa studija sudjelovali su na hakatonu i ostvarili velike uspjehe. Imaš li ti možda u planu priključiti se? Pa za početak čestitke kolegama. A što se tiče mog sudjelovanja, bili su možda i planovi da se i mi uključimo i ove godine, ali ipak nismo se sve uspjeli dogovoriti, tako da smo odlučili možda pričekati još godinu dana, ako se hakaton ponovi. Siguran sam da ćemo sudjelovati i vidjeti dok li možemo dogovoriti. A kako usklađuješ obaveze vezane za studij i treninge? Pa sigurno je da tu postoji mnogo odricanja, na primjer, pošto su treninzi dva put dnevno, fakultet obično bude ujutro, tako da sigurno tu pati malo to slobodno vrijeme i društveni život. Tako da, jednostavno, pošto radim ono što volim, nije mi stvarno problem to uskladiti. Jesu li ti možda obaveze u jednom području nekad ometele i druge? Pa možda nekad se poklopilo baš tjedan turnira, dva tjedna gdje su turniri i da su pomalo trebalo krenuti učiti za kolokvije, ali nekako pronalazim se u ovom području računalstva i nije mi bilo teško se pripremiti, tako da sam uspio sve iskombinirati s tim. Evo, to je upravo bilo moje iduće pitanje. Kako te profesori pomažu? Izlaze li u susret kad u isto vrijeme imaš neka natjecanja i pripreme za natjecanja i u vrijeme ispitnih rokova? Pa za sad nisam imao neku potrebu pitati za neku zamolbu za preskočiti neki kolokvij jer me nema, jer obično nama natjecanja budu vikendom, a kad imamo neke pripreme, reprezentacije, to obično bude preko tjedna, ali za sad se još nije potrefilo da bude isto vrijeme kad ispit ili kolokvij. Ali siguran sam da bi mi izašli u susret, jer nas nema mnogo na godini i sigurno je da se možemo dogovoriti. A kako vidiš svoju budućnost kao student i sportaš? Pa sigurno mi je cilj još ostati u sportu, vidjeti dokle mogu napredovati.
Tako da ne znam gdje će me to sve odvesti, možda završim u vodi u vodama trenera, možda samo budem u klubu kao član. A samo što se tiče računalstva, mislim da se to može sve spojiti u jedno. Možda budem mi pomagao na raznim europskim kupovima oko u informatičkoj ekipi i to je to. Znači, vidiš se i u vodama kao trener? Pa nisam mnogo razmišljao o tome, ali sigurno da bih mogao to raditi. Pronalaziš li možda u svoje slobodno vrijeme vrijeme za neke druge društvene aktivnosti? Imaš li neki hobi? Pa nemam mnogo ko hobija. Pa obično volim proučavati možda neke judo tehnike, judo situacije koje bih volio probati na treningu, pročitati neku knjigu ili neku skriptu. Malo čitam i o prehrani i o zdravlju i to je manje više to. Evo danas s razvojem tehnologije mladi se sve manje bave sportom. Kako ti vidiš ulogu sporta u razvoju mladih? Pa sigurno da bi mladi trebali više se možda malo posvetiti sportu. Jednostavno probat, možda je neko neotkriveni talent još, jednostavno probat, možda im se nešto svidi, jer tehnologija, istina je da tehnologija preuzima njih, ali jednostavno nakon sporta, evo ja se osobno osjećam mnogo bolje nakon jednog treninga, tako da preporučujem da probaju i da vide dok li mogu dogurati. I evo, kako bi potaknuo mlade ljude, pogotovo studente, koji se misle zbog velikog broja obaveza uključiti se u sport ili ne? Pa sigurno je da se može, jer profesionalni sportaši, ako mogu uspjeti uskladiti 8 do 10 treninga i obaveze na faksu, sigurno da mogu i oni probati. I siguran sam da profesori mogu izaći tu u susret ako se nešto ne može stići ili tako. Tako da treba uvijek probati sport neki. Kad se vanka na natjecanju, kako izgleda jedan tvoj dan? Pa kad dođem obično na natjecanje, pazimo još na kila, da skinemo za svoju kategoriju. Obično vaga bude dan prije samog natjecanja. Dan natjecanja, ujutro obično se budimo rano, odlazimo u dvoranu, koja ekipa se pripremamo, zagrijavamo, pripremamo taktiku i odradimo natjecanje, uđemo u borbu, bodrimo jedni druge i nakon natjecanja se naravno svi proslavimo, svi družimo i je li ima tu vremena za razgledati grad ukoliko ste u nekom drugom okruženju? Pa, na primjer, natjecanja ako po Europi obično traju 2 dana i sigurno se nađe mjesta ako se, na primjer, borbe su u subotu. Subota predvečer je idealno vrijeme za malo razgledati grad, tako isto i u nedjelju. Evo za kraj, imaš li kakvu poruku za studente i kako ih potaknuti na trening, odnosno da se počnu baviti sportom? Pa ja bi jednostavno preporučio da jednostavno probaju neki sport, jer ne mora to ništa biti profesionalno, ali da si jednostavno se čovjek osjeća bolje nakon nekog treninga i mogu si slobodno na početku postavljati neke male izazove, na kasnije malo teže i vidjeti dok je mogu odgovoriti. Evo Marko, hvala ti na gostovanju i svu sreću u daljnjim pripremama, natjecanjima. Hvala vama na pozivu. Došli smo do kraja još jednog kolokvija u kojem smo ugostili studenta 2. godine primijenjenog računarstva Marka Tomaševića. Ja sam Petra Radmalivaja, a do idućeg puta lijep pozdrav od cijele Unidu ekipe.